Koji su najčešći simptomi teniskog lakta? Lateralni epikondilitis, poznati i kao teniski lakat, jedan je od najčešćih razloga zbog kojeg pacijenti vide bolničara. Najčešći simptomi teniskog lakta uključuju bol duž iz globa lakta, bol pri savijanju ruke ili podizanje predmeta te bol koja se spušta niz pod prema zapešću. Ti se simptomi gotovo uvijek osjećaju u dominirajućoj ruci, pa pacijent s lijevom rukom ima veću vjerojatnost da osjeća bol u lijevoj ruci. Pacijenti obično navode postepeno povećenje boli tijekom vremena, to općenito nije iz jednog slučaja ili ozljede. Simptomi teniskog lakta mogu biti uzrokovani ponavljajućim pokretima bilo koje vrste ne samo igranjem tenisa slikanje stropa ili visokih zidova, udaranje čavala i neke rukotvorine mogu potaknuti ovo stanje za neke pacijente. Uzroci teniskog lakta razlikuju se od pojedinca do pojedinca, ali kada se razvije, većina pacijenata navodi neke od istih simptoma. Osoba koja pati od teniskog lakta obično ima bol uz globu lakta, koji može biti u rasponu od blage do teške ina i najčešće je najjači duž vanjskog dijela lakta. Neki bolesnici ne mogu u potpunosti saviti zglob za lakat, dok drugi mogu, ali osjećaju bol kada savijaju ili šire ruku. Koštunjava izbočina koja izlazi s kraja lakta može također biti izvor boli. Ostali uobičajeni simptomi teniskog lakta uključuju bol kada hvatate ili skupljate predmete ili bol koja proizlazi iz normalne upotrebe. Pacijentima se savjetuje da potraže liječničku pomoć ako bol traje dulje od nekoliko dana. Lijekovi protiv bolova koji se izdaju bez recepta mogu ublažiti neke neugodnosti, ali ako ne nestane, preporuča se posjet uredu liječnika. Zdravstveni radnik može preporučiti različite vrste protupalnih lijekova za ublažavanje simptoma teniskog lakta. Ako se simptomi ne mogu liječiti lijekovima, injekcija kortizona može smanjiti oticanje i eliminirati bol. U nekim slučajevima laka će možda biti imobilizira nekoliko dana s remenom ili naramenicom kako bi se potaknulo zacijeljivanje. POVREMENO Kombinacija ovih tehnika će se koristiti za liječenje teniskog lakta. FiziKALNA terapija i nježne vježbe snage ponekad se preporučuju pacijentima koji pate od ovog stanja. U nekim rijetkim slučajevima može biti potrebna operacija. Većina medicinskih stručnjaka razmatra kirurške mogućnosti teniskog lakta kada su svi ostali tretmani neuspješni. Kirurgija se smatra posljednjim utočištem, a većina oboljelih dobro reagira na kiruršku intervenciju.